treći dio. Evo, sad ćemo se podsjetiti na glagole i sve njihove gramatičke kategorije. To je ogromno područje, treba puno toga znati, pa sad mi ćemo ponoviti osnovne stvari. Dakle, trebamo kao prvo znati prepoznati glagol u rečenici, a to ćemo moći tako da se pitamo koja to riječ izriče radnju, stanje ili zbivanje. Ja? Dakle, to je osnovna podjela da izriču radnju, stanje ili zbivanje. I oni imaju sljedeće kategorije. To je kategorija vremena, kategorija vida, načina, kategorija lica koja se vidi u nekim oblicima, kategorija broja i kategorija roda koja se vidi također u nekim oblicima glagola. To nije svojstveno zapravo glagolu, a već imenskim riječima, ali se vidi u nekim oblicima glagola. Dakle, kad kažemo pjevam, što se tiče gramatičke kategorije vremena, znamo da je to sadašnjost. 3 su gramatičke kategorije vremena: sadašnjost, prošlost i budućnost. Međutim, prošlost mi možemo izreći s pomoću više glagolskih oblika. To znate, jel? Perfekt, pluskvamperfekt, imperfekt i aorist. I sve njih treba razlikovati. Budućnost je to tako, futur prvi i futur drugi. Vid, to je jako važno razumjeti i razlikovati. Glagoli mogu biti svršeni ili nesvršeni. Dakle, evo primjer skočiti i skakati. Način, piše, piši i pisao bi. Dakle, načinom izričemo neku tvrdnju, zapovjed i želju ili mogućnost. Lice se također vidi u glagolskom obliku: pjevam, pjevaš, pjeva. Pjevam, to je govornik, pjevaš je sugovornik, a negovornik je pjeva. Uči i uče, ako je riječ o istoj osobi, djevojka, djevojke, vidimo da se vidi i nastavak za jedninu i množinu. I u glagolskom pridjevu radnome vidi se i rod. Učio je, učila je i učilo je. Dakle, vidimo da može biti muški, ženski i srednji rod, odnosno oblik za te rodove. Glagoli po vidu. Jako je važno znanje ove gramatičke kategorije za nekoliko zadataka, odnosno za više područja znanja o glagolima. Dakle, treba razlikovati glagole koji izriču radnju koja u određenom vremenu još nije svršena, dakle pjevati, čitati, od onih čija je radnja u određenom vremenu već svršena, ispjevati, pročitati. I tu uopće nije stvar u tome je li riječ o prošlom, sadašnjem ili budućem vremenu. Ako se sjećate, na nastavi sam uvijek rekla, uvijek stavite glagol u infinitiv. Jedino tada možete biti sigurni je li glagol svršen ili nesvršen, jer vas u drugom slučaju u kontekstu zapravo glagolsko vrijeme buni za određivanje vida, glagolskog vida. Recimo, pjevam je nesvršeni glagol, pjevati. Sad ja pjevam, mi razumijemo da to traje, jel? Ili pjevaću, dakle nije svršeno, kao to je budućnost neka. Međutim, ako kažem pjevala sam, tu me glagolsko vrijeme može zbuniti, pa ću reći da, to je nešto u prošlosti, znači završeno je. Ali nije tako. Glagol pjevati po vidu je nesvršen, bez obzira u kojega vrijeme stavili. Dakle, pjevala sam uopće ne znači da sam ja završila s pjevanjem. Ja sam pjevala tada, možda pjevam i sada i možda ću pjevati i poslije. Dakle, za vid najjednostavnije vam je staviti glagol u infinitiv. Isto tako za svršene glagole. I recimo, kad pročitam knjigu, glagol je u prezentu pročitam. Pročitala sam knjigu ili pročitat ću knjigu. Sad, pročitat ću knjigu, to će biti u budućnosti.
I onda bismo onako naoko rekli pa to nije svršeno. Ma nije to još došlo, to vrijeme, ali je glagol po svome vidu svršen. I onda vam je najsigurnije da ga stavite u infinitiv, pročitati. Čitati, pročitati. I s druge strane da si radite svršeno nesvršene, odnosno vidske parnjake, tako ćete bolje uočiti svršenost, odnosno nesvršenost. Recimo pisati, napisati, zapisati, potpisati. Potpisati, potpisivati, zapisivati. Jel? Dakle, na razne načine možemo otvoriti svršene ili nesvršene glagole. Dodavanjem nekih morfema, prefiksalnih, sufiksalnih, infiksalnih. Tako, to je zanimljivo područje i stalno treba zapravo raditi s oblicima da bismo si usporedili, da bi nam bilo jasno kakav je glagol. Po vidu glagol može biti i dvovidni. Dakle, mi ćemo iskoristiti isti glagol i za svršeno, i za svršeni i za nesvršeni vid. Recimo, što radiš? Ručam. Jel? Kad ću doći? Kad ručam. To znači kad završim ručanje. Taj glagol je i nesvršen i svršen. Telefonirati, recimo, jel? Isto tako. Nećemo reći kad odtelefoniram ili kad odručam, nećemo tako reći, već ovaj sam glagol u svom obliku ima i svršeni i nesvršeni vid. Ovo je jako bitno, ovaj vid, za određivanje nekih glagolskih kategorija. I ovo također, glagoli po predmetu radnje, odnosno po objektu. Što to uopće znači? To znači da glagol omogućuje da radnja prelazi na nekoga, na nešto, ili da to ne omogućuje. Dakle, radnja može prelaziti, glagolska radnja, može prelaziti na neku drugu osobu ili predmet, ili može prelaziti na sam subjekt, na govornika. Recimo, češljam sestru. Češljam se. I u jednom i u drugom slučaju radnja prelazi u prvom na nekog drugog, a u ovom drugom na mene. Kad prelazi na mene, znači češljam se, takav glagol zovemo povratan. U sebe ima povratnu zamjenicu, malo prije smo o tome govorili. Dakle, to je povratni glagol. Prepoznajemo ga po povratnoj zamjenici. Ima raznih kategorija povratnih glagola, pravi, nepravi, ali nećemo sada to raščlanjivati. Dovoljno je da znate da kada radnja prelazi na govornika, glagol dobiva povratnu zamjenicu i on je povratni glagol. A kad radnja prelazi na neki drugi objekt, onda kažemo da je prijelazan. Čitati knjigu, vezati psa, češljati sestru, čistiti kupaonicu i tako dalje. Znači uvijek u biti kada iza tog glagola možemo staviti objekt u akuzativu, koga ili što, raditi nešto, gledati nekoga. Svi ostali glagoli iza kojih ne možemo staviti taj objekt u akuzativu, dakle jednostavno ne otvara mjesto, to tako kažemo, oni se zovu neprijelazni glagoli. Nemaju objekt u akuzativu, odnosno ne mogu imati. Ne moramo mi uvijek reći da čitam knjigu, da bi taj glagol bio prijelazan. Dakle, što radiš? Čitam. Glagol je prijelazan zato što iza njega može doći objekt u akuzativu. Ne znači da mora. Međutim, znači, što radiš? A stojim. Stojim. Ili razmišljam. Razmišljam što? Razmišljam školu. Razmišljam misao. Ne, sve je to gramatički nepravilno i takvi glagoli ne mogu otvoriti mjesto objektu u akuzativu. Oni se zovu neprijelazni. Evo, ovo je prilično složeno područje. Mi ćemo sad to sve ponoviti. Evo, ja ću vam ponoviti. Ako netko ima nekakav komentar ili pitanje, slobodno zapišite, ali nećemo raščlanjivati svaki posebno. Ja ću reći što mislim da je bitno. Vi ćete to još poslije onda sebi kod kuće nekako ponoviti. Dakle, glagolski oblici.
Vidite da su podijeljeni ovdje na jednostavne i složene. To je eto čisto zbog nekakve vrlo površne, rekla bih, površnih razloga, ali jednostavni su oni koji imaju samo jedan član. Dakle, pjevati, pjevajući, ispjevavši, pjevao, pjevan, pjevam, pjevah, ispjevah, pjevaj. Jel? Samo jedan član. Složeni su oni koji su složeni, dakle, koji se sastoje od najmanje 2 člana. Pa tako imamo pjevao sam, pjevaću, pjevao bih, bio bih pjevao, dobro pjevali, bio sam pjevao, budem pjevao. Pardon. Sad idemo se vratiti malo na svaki od tih oblika. Za infinitiv, dakle to je neodređeni oblik. Infinito. Dakle, njegov izraz nije završen u smislu da ne govori ni tko, ni kada to radi. Infinitiv završava u hrvatskom jeziku na ti ili na či. Dakle, pjevati, moći, vući, spavati, čeznuti i tako dalje. To su glagoli u infinitivu. Glagolski prilog sadašnji, pjevajući. Vidite, to je, kao što mu sam naziv kaže, prilog. Prilozi izriču okolnosti vršenja neke radnje. Idem kući, kako? Pjevajući. Znači, na način taj, tako da pjevam. Znači, pjevajući. Kod njega je bitno reći da se tvori od nesvršenih glagola i to tako da ga stavimo u treće lice množine prezenta i dodamo nastavak či. Pjevaju či. Kad budete ovo ponavljali, dobro, znači poslušajte, imajte na umu. Oni pjevaju plus či. To bude često zadatak da se prepozna. I da je to nesvršeni glagol, pjevaju. To je sadašnji, prilog sadašnji. Za razliku od glagolskog priloga prošlog, koji glasi recimo ispjevavši. Vidite, ispjevavši. Dakle, ispjevati je svršeni glagol po vidu. Prošli prilozi se rade od svršenih glagola i to tako da se odbije infinitivni nastavak ispjeva ti se ispusti i doda se nastavak vši ili avši. Ovisi kako završava infinitiv. Ispjevavši, pročitavši, napisavši. Ja? I treba znati da ne možemo tvoriti prilog sadašnji od svršenih glagola. Ispjevajući, to nije pravilan oblik. Pjevajući, ali ispjevavši. Čitajući, ali pročitavši. Pišući, napisavši. Dakle, tu možete vježbati tako da jedan glagol stavljate u nesvršeni i svršeni oblik i iz njih tvorite glagolske priloge. Iz nesvršenih se tvore sadašnji s nastavkom či, oni plus či, a prošli znači infinitivna osnova i nastavak vši ili avši. Ako ne možemo izgovoriti, recimo niknuvši, nikavši. Jel? Nik pa avši morate dodati. Zatim imamo glagolske pridjeve, radni i trpni, pjevao i pjevan. Dakle, oni se koriste u složenim nekim oblicima. Recimo pjevao, pjevao sam, pjevao bih, bio bih pjevao i tako dalje. Budem pjevao. Za pasivni oblik pjevan, pjesma je pjevana. Dakle, samo pasivan oblik pridjeva stavimo. Prezent je sadašnje vrijeme i ono izriče radnju koja se odvija u sadašnjosti. On se tvori od nesvršenih, ali i od svršenih glagola. Pjevam, kad ispjevam, kad prepjevam, kad propjevam. Dakle, imate i svršene i nesvršene glagole, možemo njima tvoriti prezent. Jasno, svi se glagolski oblici, odnosno sva vremena,
se sprežu kroz lica. Ja pjevam, ti pjevaš, on pjeva, mi pjevamo, vi pjevate, oni pjevaju. To trebate imati na umu. To se događa s glagolima, tako ih koristimo, jel? Tako ih mijenjamo s obzirom na to za koju nam situaciju treba. Imperfekt i aorist su dva prošla vremena, ali jednostavna vidimo, pjevah i ispjevah. To su oblici koji se danas možda rijeđe koriste i bili su češći u starijim razdobljima, međutim u umjetnosti u književnosti možemo ih naći, naročito neki pisci vole te glagolske oblike. Bitno je da su oni jednostavni, dakle ako trebate razlikovati prošla glagolska vremena, imate perfekt, plusquamperfekt, imperfekt i aorist. Vidite da su perfekt i plusquamperfekt složeni. Pjevao sam i bio sam pjevao. A imperfekt i aorist jednostavni. Pjevah i ispjevah. Sad, treba razlikovati imperfekt i aorist. Imperfekt izriče radnju koja se događa u trenutku. Kratko, brzo. Aorist, dakle kratko i brzo. Što daje tu kratkoću aoristu? Daje mu svršenost glagola. Aorist je prošlo svršeno vrijeme i tvori se od svršenih glagola. Ispjevati. Što učinih? Ispjevah. Skočiti. Što učinih? Skočih. Kratko, brzo. A imperfekt je prošlo nesvršeno vrijeme. Dakle, u prošlosti jednostavni oblik, pjevah. Što radih? Pjevah. Što radih? Pisah. I tako dalje. Isto tako treba znati spregnuti glagol u imperfektu i aoristu kroz sva lica. Dakle, za aorist su nastavci h, ništa, ništa, smo, ste, še. Jel? Ispjevah, ispjeva, ispjeva, ispjeva smo, ispjevaste, ispjevaše. A za imperfekt pjevah, aše, aše. Pjevah, pjevaše, pjevaše. Znači ti pjevaše. Mi pjevasmo, vi pjevaste, oni pjevahu. U nekim nastavcima se razlikuju aorist i imperfekt, a u nekima se podudaraju. Međutim, to isto nije nužno da pamtite. Najjednostavnije vam je razlikovati imperfekt i aorist po glagolskome vidu. Ako vas pita je li imperfekt ili aorist u rečenici ujutro dođoh kući ili ujutro dođo smo kući, kako ćete znati je li to imperfekt ili aorist? Tako što je glagol dođo smo u infinitivu glasi doći, a doći je svršeni glagol. A od svršenih glagola tvori se aorist, jer je to prošlo svršeno vrijeme. I gotovo. Ne morate gledati nastavke. Znači, još jedan jednostavni oblik, to je imperativ, pjevaj. Za njega je karakteristično da ne možemo kroz paradigmu lica zapovijedati svima. Kao prvo, nemamo oblik za prvo lice. Ja, što? Kako ću ja sebi zapovijedati? Nemamo oblik. Mogu reći ja sebi zapovjedam, hajde pjevaj. Ali zapravo govorim ti pjevaj. Mi pjevajmo i vi pjevajte. Dakle, imamo za drugo lice jednine i prvo i drugo lice množine oblike. Za treće lice jednine i množine koristimo prezent i česticu neka. Neka pjeva i neka pjevaju. Jer možemo mi zapovjediti nekom tko nije tu s nama, ali ne možemo direktno, izravno, već indirektno. Evo recim neka pjevaju. To je neka plus prezent. Što se tiče složenih oblika, perfekt je prošlo vrijeme, najjednostavnije, najčešće korišteno. I znači imamo pjevao sam, pjevao si, pjevao je, pjevali smo, pjevali ste, pjevali su. Dakle, tvori se od glagolskog pridjeva radnog, pjevao, pjevala, pjevali, i pomoćnog glagola biti nenaglašenog oblika, sam.
futur prvi pjevaću ili ću pjevati. Dakle, tu je sad isto jedno pravopisno pitanje. Kada ovaj infinitiv u futuru, pjevat, stoji ispred pomoćnog glagola htjeti, onda kod glagola na ti ispuštamo i. Ne kažemo pjevati ću. To je nepravilno. Nego pjevaću. Izgovaramo kao jednu riječ. Pjevaću. Ne treba se čuti pjevat ću. Pisat ću. Napisat ću. Ne. Pisat ću, pjevaću i tako dalje. Međutim, ako u rečenici koristimo redoslijed tako da je prvo pomoćni glagol htjeti, znači ja ću pjevati, a ne ti, jel? Onda infinitiv dolazi cjelovit sa i na kraju. Moramo razlikovati infinitive, odnosno future glagola koji završavaju na ti ili na či. Glagoli na či nikad ne gube i. Doći ću i ja ću doći. Dakle, ostaje uvijek i na kraju. Pazite to kad budete pisali sastavak. Futur drugi, idemo se vratiti na futur drugi, evo tu je dolje, znači pjevat ću i budem pjevao. Futur drugi je pred buduće vrijeme. To znači da se radnja futura drugog odvija prije radnje futura prvog. Kad budem naučio, odgovarat ću. Dakle, prvo ću naučiti, a onda odgovarati. A sve će se odvijati u budućnosti. Evo, to je bitno da znate jer se provjerava ispravnost korištenja futura drugog i futura prvog. Dakle, uvijek futur drugi je pred buduća radnja. Kao što imamo kondicional prvi i drugi, kondicional prvi pjevao bih, a kondicional drugi predprošla radnja. Kondicional dakle govori o mogućnosti. To je pjevao bih, nekakva pogodba. I imamo jedan optativni ili željni način dobro pjevali. Evo nekoliko zadataka s glagolima. U kojem je obliku podcrtani glagol u sljedećoj rečenici? Dođi k nama kad god poželiš. Dakle, o kojem je glagolu tu riječ? Poželjeti. Da. U aoristu i u imperfektu, u imperativu, u imperfektu ili u prezentu. Što biste vi rekli? Sad razmislite malo, spregnite glagol. Domagoj je već rekao da je to D. Dobro, idemo vidjeti. Zašto nije aorist, recimo? Znači ti poželiš. Dođi k nama kad god poželiš ti. Kako bi glasio aorist, drugo lice jednine, od poželjeti? Poželjaše, poželjaše. Ne. Ja poželih, ti poželi, on poželi. To je aorist. Znači, ja poželjeh, ti poželje, on poželje. To je aorist. Jel? Ovdje imamo tipični prezentski nastavak. Ja poželim, ti poželiš, on poželi. Znači, aorist nije imperativ, ti poželi. Jel? Imperfekt je prošlo nesvršeno vrijeme, ne može biti uopće nikako jer je glagol poželjeti svršeni glagol. Jel? Tako da je prezent točan odgovor. Domagoj Tomšić je točno odgovorio. Dakle, sad kod ovakvih zadataka vi morate, imate 4 ponuđena glagolska oblika, morate spregnuti taj glagol kroz sva 4 da biste bili sigurni u svoj odgovor. Ili ako možete eliminirati, poželjeti, odmah kažemo dobro, to ne može biti imperfekt. Jel? Onda idemo imperativ, poželi, nije, nikom se ništa ne zapovjeda, pa nam ostaje aorist i prezent i onda u ta 2 glagolska vremena spregnemo glagol. Znači, poželjeti, ja poželjeh, ti poželje, on poželje. A prezent ja poželim, ti poželiš, on poželi.
U kojoj je od sljedećih rečenica podcrtani glagolski oblik gramatički točan? Evo, pročitajte pa napišite ili kažite odgovor. Dobro, Mislav je točno odgovorio. Možeš li reći zašto ovo ABC nije dobro i koje znanje nam pomaže da to eliminiramo? Htio, smio, uspio, tako je. Dakle, to je prijelaz jata je u i ispred nastavka o. Dobro, vidite, sad tu imamo znači alternacije koje možemo iskoristiti. Znanje o njima možemo iskoristiti ovdje. Koliko je glagola u prezentu u sljedećoj složenoj rečenici? Jako težak zadatak. Dakle, prvo trebamo pronaći glagole i onda još vidjeti koji su u prezentu. Idemo zajedno. Zbog svega toga drhtaše Mara kao šiba na vodi. Imamo li tu neki glagol? Drhtaše. Dobro. Je li to prezent? Nije. Tako je. To je imperfekt. Što ona radiše? Ona drhtaše. Dobro. A teti se smililo njezino jedinče. Smililo se. Je li to prezent? To je glagol smiliti se. Zna li netko što je ovo smililo se? Koje je to glagolsko vrijeme? Nije prezent, ali što je? Bravo, Matko, to je perfekt. Ovdje znači je ispušten pomoćni glagol biti zato što je povratni glagol, pa znači smirilo se je trebalo, mislim ono u punijem obliku, ali se u slučaju s povratnom zamjenicom je ispušta, to je perfekt. Te je uze tješiti žalostivo da se ne mora bojati. Idemo vidjeti koji su tu glagoli. Bojati je prezent, kaže Domagoj. Ne, bojati nije prezent. Bojati nije prezent. Što je bojati? Imamo i tješiti i bojati. Što je to? Infinitiv. Tako je. Znači, uze vam je glagol. Je li to prezent? To je uzeti. Nije ni to prezent, to je aorist. Uzeh, uze, uze. Tješiti infinitiv. Ne mora bojati. Bojati je infinitiv. Što je ovo ne mora? Prezent. Znači imamo jedan do sada. Ne mora bojati kako će opet ostati sama. Imamo li tu glagol i u kojem je obliku? Ostati, dobro, ali nisi puni oblik napisao, Domagoj. Ostati je infinitiv, ali on je ovdje dio jednog složenog glagolskog oblika. Ostaće, dobro. To je, što je to? Kakvo je to vrijeme? Futur prvi, dobro. A nije prošlost, će ostati. Dobro, znači, da, futur, dobro. Znači, za sad imamo ne mora,
ostati sama jer je u njezinoj kući dovoljno mjesta za sve. Ovo je mjesto da učimo i da naučimo. Ne moraš se ispričavati što si netočno odgovorio. Bitno da sad nešto naučiš. Nema problema. Znači, jer je u njezinoj kući dovoljno mjesta za sve. Uočavate li tu neki glagol? Mislav kaže je. Da. Tako je. Dakle, koliko smo do sada glagola u prezentu uočili? 2. Tako je. Samo su 2 glagola u prezentu. Vidite? A vidite ponudu. 2, 3, 4, 5. Složena rečenica, čini nam se puno, pa sigurno ne bi bilo 2 ili 5, nešto bi bilo između. To je nekakva naivna logika, ali to ne pali. Dobro. Koji je točan glagolski prilog glagola zviždati? Glagolski prilog, dakle, okolnosti vršenja radnje. Na koji način hodam? Hodam, recimo šećem i zviždim. Dakle, kako šećem? Glagolski prilog. Što mislite što je točno? Tomislav kaže de i to je točno. Ako se sjetimo, matko nije zviždajući, znači oni zviždaju. Opet se sad sjetimo se znači pravila. Glagolski prilog se tvori tako da se glagol stavi u treće lice množine prezenta, pa što oni rade? Oni zvižde i dodajemo nastavak ći. A nije zato što nije glagol zviždukati, jer oni zviždučući bi bilo. Zviždaju, to uopće nije dobar oblik, nikada oni ne zviždaju. I ovdje piše zviždu, znači oni ne zviždu. B i C nije dobar oblik za treće lice, a nije dobar glagol stavljen u prilog. Znači D je točan odgovor. Koji je glagolski prilog glagola skočiti? Glagolski prilog. Opet imamo znači prilog, malo prije ćemo se vratiti, evo vratit ću se, čekaj. Glagolski prilog zviždati i glagolski prilog skočiti. Tu moramo sad još jedan dio imati na umu. Zviždati i skočiti i glagolski prilozi. 2 su glagolska priloga. Sadašnji i prošli. Sadašnji se tvori od nesvršenih glagola, zviždati, zviždeći, a prošli od svršenih glagola. Glagol skočiti je svršeni glagol. Tako je, Mislav je točno govorio C, skočivši. Glagolski prilog od svršenog glagola tvori se tako da se odbije nastavak ti, infinitivni nastavak, skoči, i dodaje nastavak vši ili avši, skočivši. Skoknuvši nije zato što je to od glagola skoknuti. Skakajući nije ništa, jer bi to bilo skakaju plus či, ali nikad ne kažemo da oni skakaju. Jel? Osim toga, skakati je glagol nesvršen. Ovdje je riječ o skočiti. I skačući, oni skaču, to je dobar oblik, ali glagola skakati. Od glagola skočiti jedini je dobar prilog skočivši. Vidite koliko stvari treba imati na umu da bi se riješio jedan ovako kratak zadatak. I stalno znati razlikovati znači, svršenost i nesvršenost glagola i da se od nesvršenih tvori prilog sadašnji, a od svršenih prilog prošli. To je logično, a opet i znati način na koji se tvori koji prilog. I opet znati što uopće trebamo raditi s tim zadatkom kad ga takvog dobijemo. U kojem je glagolskom obliku predikat u rečenici
ja bih se uvijek čuvao preoštrih kritika tuđega rada. Ovdje kao prvo imamo prvi dio zadatka da pronađemo predikat. Možete li napisati učavrljanje ili reći što je predikat u toj rečenici? Bravo Tomislave, bih se čuvao. Bih se čuvao, evo i Misla prepoznaje. I sad samo trebate utvrditi što je to od ponuđenog. Je li to futur, prvi ili drugi, ili kondicional, prvi ili drugi? Što kažete? Što uopće znači bih se čuvao? Je li to glagolsko vrijeme ili glagolski način? Vrši li se tu neka radnja, je li se vršila ili će se vršiti ili ne? Nije, a futur prvi od glagola čuvati. Futur prvi od glagola čuvati glasio bi ja ću se čuvati. Futur drugi budem se čuvao. Kondicional prvi bih se čuvao. Kondicional drugi bio bih se čuvao. Dakle, ovo je sada kondicional drugi. Znači, kad budete vježbali takve zadatke, imajte pred sobom onaj slajd svih oblika i tamo ćete onda vidjeti točno kondicional prvi, čuvao bih se, kondicional drugi, bio bih se čuvao. Evo s tom tablicom ili sami uzmite jedan glagol i stavljajte ga u sve oblike i sva vremena i onda ćete dobiti taj neki osnovni osjećaj što je koji glagol. Jel? Dobro. Idemo proći pridjeve. Dakle, pridjevaju se imenicama, pobliže označuju bića, stvari ili pojave i uvijek stoje uz imenicu i o njoj ovise gramatički. Mislim, jel? Slažu se s njom u rodu, broju i padežu najčešće. Pridjevi se sklanjaju, međutim, postoje dvije vrste sklonidbe, neodređeni i određeni oblik. Neodređeni oblik je onaj kada pridjev odgovara na pitanje kakvo je nešto. A određeni oblik odgovara na pitanje koje je nešto. To smo isto radili, pa da vidimo situaciju kad se koristi, recimo neodređeni. Auto je crven, znači kao dio glagolskog imenskog predikata. Test je lagan. A dobili smo lagani test, onaj lagani. Ja. Ovo je moj crveni šal. Nećemo reći ovo je moj crven šal. Ovo je moj crveni šal. Dakle, kada stoji kao atribut, ovako najčešće je određeni oblik. Ali kada je dio imenskog predikata, on je u neodređenom obliku. Kada je pridjev dio imena, recimo Pipin mali, onda je opet određeni, a nije Pipin mal. Ili Karlo glupi. Ili Ivan grozni. Znači, tada su pridjevi u određenom obliku. I različito se sklanjaju. To vam je onaj neodređena sklonidba i određena. To smo jako puno radili na nastavi lektoriranja. Mislim da ste to dosta dobro skladali. Možete si tamo ponoviti uz one vježbe. Dakle, ovaj određeni se upotrebljavaju i kada je riječ o jednoj stvari, jednom biću, jednoj pojavi, pa kad imamo moj, taj, nekakav određeni pridjev ili pokaznu zamjenicu, tada je jedan predmet i tada je određeno nešto i onda se sklanja po duljoj ili određenoj sklonidbi. Crveni šal, crvenog šala, crvenom šalu i tako dalje. Ali kakav auto? Crven auto, crvena auta, crvenu autu i tako dalje. Za pridjeve je svojstvena promjena komparacija ili stupnjevanje. To je promjena koja nastaje usporedbom. Znači, pridjevi se mogu uspoređivati u gramatici u 3 stupnja. Ona u kojoj krećemo zove se pozitiv.
Dakle, to je osnovni oblik pridjeva. Bijel, dobar, lak, zdrav itd. Po stupnju iznad, ono prvo s čim uspoređujemo, zove se komparativ. Kakav je bolji nego što je bijel? On je bijelji. Koji je drugi stupanj pridjeva dobar? Nije dobriji, već bolji. Lak, lakši, zdrav, zdraviji. Vidimo da nekad dodajemo samo neke nastavke, nekad čak mijenjamo cijelu riječ. Dobar, bolji. Treći stupanj ili superlativ, to je ono najviše što može biti, najviša kategorija nekog pridjeva, najbijelji, od njega nema bijeljega. Najbolji, od njega nema boljega. Najlakši, od njega nema lakšega i najzdraviji, od njega nema zdravijega. Što se tiče tvorbe, komparativ se tvori tako da se na pozitiv dodaju neki nastavci i, ji ili iji, najčešće ide taj iji, a superlativ tako da se na komparativ doda predmetak naj ili prefiks. Ovdje imamo još neke podatke, dakle, postoje različite vrste pridjeva. Recimo opisni pridjev, kakvo je nešto. Međutim, imamo i posvojne pridjeve, školski, dnevni, majčin, dobro, da, to je posvojni pridjev također. Međutim, taj školski ili dnevni ne kompariramo. Oni jednostavno nisu usporedivi. Nije neki program školski, a drugi je školskiji, a treći najškolskiji. Nema uopće te mogućnosti usporedbe. Ili dnevni boravak, dnevniji boravak i najdnevni. Ne. Znači, kompariraju se samo opisni pridjevi. Velik, jak, vrijedan i tako dalje. Vi možete, odnosno teoretski, mi možemo sklopiti riječ, jedan pridjev, da mu nadodamo, nakalemimo komparativni nastavak ili superlativni, a da nije opisni pridjev. Međutim, tada će ta riječ biti korištena negdje u nekom prenesenom smislu ili u neke stilske svrhe. Recimo, u političkom ili u nekom drugom miljeu zna se reći ovaj je hrvatski, a ona je najhrvatski. Jel? Dakle, ili ovo je školski primjer od onoga, ono je manje školski. Ali to gramatički nije ispravno i mora se znati da je to korištenje u stilske svrhe. Još imamo ovdje istaknute neke posebnosti. Dakle, mimo pravila, dakle ovih da na komparativ dodate nastavak, komparativ tvore 4 pridjeva. Dobar, zao, malen i velik. Zašto je to mimo pravila? Dobar, bolji. Po pravilu bi bilo dobar, dobriji. Dakle, potpuno se promijeni osnova riječi. Zao, komparativ bi bio po pravilu zliji, ali nije, nego je gori. Malen, komparativ bi bio maleniji, ali nije, već je manji. Dakle, ovo len se ispušta. Velik, komparativ bi bio veličiji, velikiji, pa onda imamo palatalizaciju veličiji, ali nije, nego je veći. Znači, to je mimo pravila. Nastavak u komparativu može biti i ši, ali to je samo slučaj u 3 pridjeva. Lak, lijep i mek. Lak, lakši, lijep, ljepši, mek, mekši. Jer najčešće je nastavak iji, pa nije lakiji, ljepiji i mekiji, nego su tu lakši, ljepši i mekši. I neki pridjevi tvore komparativ tako da dodaju samo nastavak i. Međutim, recimo imamo riđ ili krnj ili vruć. To su obični pridjevi opisni koji sa nastavkom i mogu izgledati kao samo isti takvi pridjevi u određenom obliku. Krnj, krnji, riđ, riđi, vruć, vrući. Ovako kako sam sad izgovorila, tu su neodređeni i određeni oblik. Dakle, kakav krnj, koji krnji.
S komparativom je stvar u tome da taj pridjev mijenja i naglasak. Dakle, ovaj je više krnj, on nije krnji, već je krnji. Dakle, naglasak postaje kratkosilazan i dobiva dužinu na i. Ovaj je riđi od onoga i ona je vrući od onog prvoga. Dakle, on oblikom se podudara, kad se napiše taj komparativ, podudara se sa određenim oblikom toga pridjeva, ali naglasak mu daje drugo značenje. Idemo na brojeve. Znači, brojevima izričemo koliko čega ima ili koje je što po redu. Osnovno, znači glavni i redni brojevi. Oni mogu biti jednostavni i složeni. To nam može zakomplicirati život u smislu da trebamo pokazati da znamo kako se pišu ti složeni brojevi, dakle sastavljeno i nesastavljeno, i tu može doći do nekih problema. Dobro, složeni brojevi su oni koji se sastoje od više riječi. Evo sklonidba brojeva. Ne sklanjaju se svi brojevi, dakle samo neki. 1, 2, 3 i 4 se sklanjaju. 5, 6, 7, 8, 9 i 10 se ne sklanjaju. Dakle, jedan čovjek jednog čovjeka, dva ormara, dvaju ormara, 3 automobila, 3 automobila, 4 stola, 4 stolova i tako dalje. Međutim, 5 ormara u cijeloj paradigmi. 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Jel? Međutim, kada složeni broj 21, 32, 153, 284 završavaju na neke od ovih 4 glavnih brojeva, tada se taj završni dio sklanja. Ostao sam bez 21 prijatelja, a ne bez 21 prijatelj. Ostao sam bez 25 prijatelja, dakle ostaje isto, ali bez 21 prijatelja. Dakle, to se onda deklinira. Neki brojevi, u značenju brojeva riječi stotina, tisuća, milijarda, mijenjaju se kao imenice ženskog roda, tako nam izvuče. Milijun, trilijun, mijenjaju se kao imenice muškog roda. A redni brojevi, prvi, drugi, treći, mijenjaju se kao određeni pridjevi. Redni brojevi imaju sva 3 roda. Prvi čovjek, prva žena, prvo dijete. A u složenim brojevima samo je posljednji član redni. Dakle, 121. Nećemo reći 121. Ne, 121. Ja? Ali je bitno, vidite ovdje već, da se oni pišu odvojeno. Svaki član se napiše odvojeno. 721. 1.578.000. Svaki član se piše zasebno i između ova zadnja 2 člana možemo napisati i, ali i ne moramo. Nije potreban da bi se moglo iz konteksta shvatiti o kojem je broju riječ. Dakle, evo imamo ovo bitno, pisanje brojeva. Brojevne imenice, ili negdje ćete možda naći pojam brojne imenice, brojevne imenice. Znači, to su brojevi koji znače broj, ali po obliku su imenice. Malo prije smo spomenuli ova stotina, ova tisuća, ovaj milijun, ova milijarda. Znači, imaju oblike imenica i sklanjaju se poput imenica. Zatim, dvojica, trojica, petorica, 30-torica, također, ali ti oblici se služe samo za oznaku muškaraca. Dvojica muškaraca, trojica muškaraca. Dok 2, 3, 4 znače brojevne imenice srednjeg roda, a koriste se kad se misli na osobe različitih rodova. Došlo je 2, znači muško ili žensko. Došla su 2, znači 2 muškaraca. Brojevni pridjevi ili brojni pridjevi, dakle, služe
kao pridjevi. Dvoja vrata, troja vrata, auto s dvojim vratima, auto s četvorim vratima, jel? Dvoji svatovi, troja vrata, četvore hlače i tako dalje. Oni imaju samo množinu, nisu jedni svatovi ili tako. Ali ako su i jedni, opet je to onda množina. To su pridjevi, zato što stoje uz imenicu, jel? Više govore nešto o imenici, koliko je tih imenica. I brojevni prilozi. Riječ koja ima značenje broja, a oblik priloga. Evo, tu naznačavam primjer desetak. Došlo je 10 učenika. Kako je nastala ta riječ? Tako da je na riječ 10 dodan sufiks ak. Pazite na upotrebu, to se provjerava. 10 znači oko 10. 20 oko 20. 100 oko 100. Nepravilno je reći oko 10, oko 100, oko 20. Tako da to znaju biti takvi zadaci da se eliminira što nije točno. Evo nekoliko zadataka. U kojoj od sljedećih rečenica upotrebljen točan oblik podcrtane riječi, dakle upotreba broja, odnosno brojnog pridjeva, dvijema učenicama, dvijema učenicama, dvama učenicama, dvoma učenicama. Što je točno? I zašto? B, bravo, Mislave, točno je dvijema učenicama. Dvijema nije točno jer su bile dvije, pa se dodao nastavak ma i onda se skratio slog s jatom, dvijema. A što nije točno u dvama učenicama? Što znači dvama? Uz koju bi se riječ, na primjer, moglo upotrijebiti? S dvama. Bio je na natjecanju s dvama. S kim? To bi trebala biti neka imenica u muškom rodu, u množini. Učenicima, tako je, s dvama učenicima. Da, nije s dvama učenika, nego s dvama učenicima i s dvoma prijateljima, na primjer. Jel? Dakle, riječ je o dvije, dva i dvoje ovdje i to se vidi u korinskom morfemu u riječi. Dvijema, dvama i dvoma. Dvije, dva i dvoje. Jel? Riječ je o različitim rodovima. I tu treba paziti, uvijek gledamo da li taj rod u broju odgovara imenici uz koju stoji. Dvije učenice. Nećemo reći razgovaramo o dvama učenicima. Jel? Ovdje vas buni ovo sklanjanje. Nekad se zapravo preporučalo kada je prijedlog, kao što je ovdje s, da oblik ostane okamenjen s dva učenika, s dvije učenice. Jel? Ali sada se sugerira i upućuje da se i oni sklanjaju zajedno s imenicom, s dvijema učenicima. Recimo, ako je riječ o dva broda, onda bi bilo iz dvaju brodova. Ali ako su barke, dvije barke, iz dviju barki. Jel? Uvijek morate, znači stalno se igrati s tim oblicima, provjeravati kako bi glasio osnovni oblik koji stoji uz neku imenicu. Koja je riječ u sljedećoj rečenici brojevna imenica? Drugi dan nekolicina prijatelja strpala se u 3 automobila, a dvojica su morala ići autobusom. Dakle, ima značenje broja, a oblik imenice. Dakle, služi kao imenica u rečenici. D. Dvojica. Da, tako je. Dobro, dvojica. Znači ova dvojica. Dobro. Nepromjenjive vrste riječi.
Evo ja predlažem ovako. Imamo sad još nepromjenjive vrste riječi i nekoliko zadataka, a onda imam još 2 ciklusa testova kompletnog gradiva drugog razreda. Pa ćemo onda proći ovo do kraja, napraviti malu pauzu i onda još test. To će biti još nekih 15 minuta, ako se slažete. Slažete? Dobro. Nepromjenjive vrste riječi. 5 je nepromjenjivih vrsta riječi. Samo malo, provjeravam koliko nas je ostalo, malo smo se umorili. Još je 8 učenika ostalo. Najuporniji. Nepromjenjive, znači prilozi, prijedlozi, veznici, usklici i čestice. Evo prilozi, znači prilažu se glagolima. Označuju uvjete vršenja glagolske radnje. Mjesni, odgovara na pitanje gdje, kamo, kuda, odakle. Tu, ovdje, gore, ovuda, tamo. Vremenski, odnosi se na vrijeme. Kada, otkad, dokad, koliko dugo. Jučer, danas, sutra, odmah. Uzročni, zašto nešto radimo? Zato stoga. Namjerni, s kojim ciljem, radi čega. Jel? I načinski, kako, na koji način. Teško, tromo, brzo. Količinski, koliko puta. Ovoliko, toliko, malo, potpuno i slično. Koja od sljedećih rečenica odgovara na pitanje kuda ideš? Evo vidite. Dakle, problem upotrebe mjesnih priloga. Idem svojem liječniku. Idem starom cestom. Idem na Velesajam i idem u kazalište. Kuda idem? Što znači kuda? Mislav to zna, idem starom cestom. I Matko, evo ga, dobro. Znači, kuda znači kojim putem? Svojem liječniku na Velesajam i kazalište trebalo bi postaviti drugčije pitanje da bi to bili odgovori. A tu možete i vidjeti zapravo sustavom eliminacije ako niste bili sigurni. Svojem liječniku na Velesajam i u kazalište su isti. Po svojoj sintaktičkoj ulozi. Svi govore što je moj cilj. Dakle, ako od 4 trebamo odabrati jedno, onda ću ono koje se po nečemu razlikuje. Sustavno, gramatički, jel? Starom cestom jedino govori kojim putem ideš. A to je odgovor na pitanje kuda. Kuda znači kojim putem. Za ovo ostalo pitanje bi bilo kamo ideš. Prijedlozi pokazuju odnose između onoga što znače imenice i onoga na što upućuju zamjenice. Dakle, bez, blizu, do, iz, iza, nasuprot, unatoč, usprkos, naopo i tako dalje. Naopo, priprema, u, među, na, pod, pred, s, sa, za. Oni se mogu učiti ovako, ali nema to previše smisla. Jednostavnije bi bilo upotrebljen prijedlog, usporediti, vidjeti na koje pitanje odgovara cijeli taj kompleks i onda odrediti u kom je padežu. Evo ovdje to što se zapravo s prijedlozima najčešće postavlja pitanje. U kojoj od sljedećih rečenica podcrtani prijedlog točno upotrebljen? Poslodavci su se suočavali sa čestim otkazima radnika. Gospodin ravnatelj došao je na sastanak sa tesarom. U gradu postoji problem sa psima lutalicama i sva su vozila imala gume sa ljetnim profilom. Što je točno? Mislav kaže C, to je točno. I Matko. Dobro, znači riječ je o prijedlogu S. Ta riječ glasi S. To smo naučili. Jel? Međutim, nekad ćemo upotrijebiti sa. I najčešće se u ovim testovima postavlja takvo pitanje da provjere znate li kada se koristi s, a kada sa. A rekli smo da je to isključivo stvar izgovorivosti kompleksa riječi koje stoje jedne pored drugih. Ako mi možemo izgovoriti s u toj situaciji, onda će riječ glasiti s. Suočavali s čestim otkazima. To se može izgovoriti. Došao na sastanak s tesarom. Problemi s psima
lutalicama, već vidimo problem s izgovorom. Ja? Gume s ljetnim profilom. Sve je bez problema izgovorivo osim ovoga s psima. Pa onda sa psima. Veznici povezuju dvije riječi, skupine riječi ili rečenice i onda ovdje imamo znači podjelu i to vam je važno naučiti te vrste zato što nam treba recimo u 3. razredu, odnosno gradivu 3. razreda kad će biti riječ o nezavisno složenim rečenicama i njihovim vrstama jer se one povezuju upravo ovim vrstama veznika i prema tome i rečenice dobivaju ime. Ja? Znači sastavni i pateni niti, rastavni ili, suprotni a, ali no, nego već, isključni samo što, tek što, jedino što i zaključni, dakle zato stoga. U zavisnim rečenicama koristimo neke druge vrste riječi kao veznike, to mogu biti zamjenice, prilozi i čestice. Pravopisno pitanje je pitanje zareza, pisanja zareza, on se piše ispred suprotnih, isključnih i zaključnih rečenica, a u zavisno složenima kada je rečenica u inverziji. Čestice, riječce ili partikule, to su riječi koje nemaju značenja, ali mogu promijeniti značenje rečenica. One služe za oblikovanje. Ja? Postoje upitne, potvrdne, niječje, zapovjedne i ostale čestice. Na primjeru želiš li što, zar si opet tu. Recimo što želiš, jedno pitanje, ubacivši česticu li dobivamo drukčiji način pitanja. Želiš li što? Zar si opet tu, znači opet si tu, ubacimo česticu zar pa se čudimo i dobivamo upitnu rečenicu zar si opet tu. Potvrdnu potvrđujemo da, niječnom negiramo ne. Zapovjedna čestica neka, odnosno rekli smo da se imperativ tvori u 3. licu jednine i množine česticom neka plus present. I imamo ostale čak, koliko ti puta moram to govoriti i tako dalje. Usklici, dijelimo ih na izražavanje osjećaja ili raspoloženja, dozivanje i poticanja, onomatopejske usklike i usklike za pokazivanje. Evo, eto, eno i tako dalje. I sad ovako, znači tu sad imam 2 bloka pitanja cijeloga gradiva 2. razreda. Ja predlažem možda 10 minuta pauze do 12:45. Onda ćemo se naći i riješit ćete ta 2 bloka. Gradivo će biti ovo što smo sada radili i moći ćete provjeriti koliko ste sada naučili ili uspješno ponovili. Evo, pauza.